smo danas ovdje glas za one čiji glas, čiji plač i krik ne možemo čuti, a kad bismo ga mogli čuti, vjerujem da bi nam se sledila krv u žilama. Zato čuvajmo i štitimo svaki život. Bili što više se vraća, ako Bog nas ima je čača, to znači da svi smo braća. Zato samo daj mi ljubav, da se smijem od uva do uva, jer sad znam da neko me čuva, ali nisam zna da drugo ime mu je ljubav. Zbogom reci panici, ugasi vijesti, upali crtić, cijeli život bit će ljetni praznici, a cijeli svijet bit će veliki vrtić. Samo daj mi ljubav, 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 što je više dilaš, samo daj mi ljubav, samo daj mi ljubav, to je više. Previše je mladih žena kojima nije dana prilika da se dokažu na radnom mjestu jer su iskreno rekle da planiraju imati obitelj. Previše majki se nakon roditeljskog dopusta nije moglo vratiti na svoje radno mjesto. Koristim priliku da pozovem donositelja zakona u našoj zemlji da porade na zaustavljanju diskriminacije žena i majki u poslovnom svijetu. Kad bio sam mali i nisu me znali ni mater, ni čača u materinom drogu. Zato mi je i neshvatljivo i nerazumljivo kako netko s lakoćom može na papiru ostaviti trag da je namjerno prekinuo nečiji život. Volio bih da dođe taj dan da nitko u našoj domovini ne mora zabilježiti trag u namjerno prekinutom životu. Nitko i nikad. U 26. godini stupila sam u izvanbračnu zajednicu i rođen je moj drugi sin, a zapravo to je bilo moje peto dijete, jer prije njega sam imala tri pobačaja, a nakon njega još jedan. Zato sada u svome životu i svojim životom se zalažem za zaštitu nerođenih, da iskažemo ljubav i podršku ženama koje su u teškim situacijama, koje možda razmišljaju o pobačaju, da im svi skupa mi danas kažemo da nisu same. I dok činimo sve što medicina i današnji čovjek mogu napraviti da spasimo život, teško nam je shvatiti da se život djeteta koje je možda samo nekoliko tjedana ili mjeseci mlađe od te djece za koju se borimo namjerno prekida. Život djeteta, život čovjeka u svakoj fazi od začeća do prirodne smrti treba biti zaštićen.